Grad Pazin ostvario je suradnju s gradom Jongvulom iz Južne Koreje. Suradnja je započeta 2020. na inicijativu gradonačelnika Jongvula, a za Pazin značit će priliku za ostvarivanje gospodarske suradnje u budućnosti. Grad Pazin duži niz godina njeguje prijateljske i suradničke odnose sa jedinicama lokalne samouprave drugih zemalja i to najčešće kroz sustav vratimljenih gradova ili gradova prijatelja. To je važno kako bi se uspostavila suradnja, prijateljstvo, kako bi se s drugim gradovima razmijenila dobra i pozitivna iskustva na svim poljima, počevši od kulture, turizma, gospodarstva i sve ono što možete zamisliti. Posljednja u nizu takva suradnja ostvarena je s gradom Jongvulom iz Južne Koreje. Pa negdje u srpnju ove prošle godine, 2020. veleposlanik Republike Hrvatske u Seulu obratio se gradu Pazinu sa prijedlogom gradonačelnika grada Jongvula kako bi se uspostavila suradnja. Nakon što smo proučili sve o gradu Jongvulu i iznesli gradskom vijeću, donijeta je odluka da se potpiše bilateralni sporazum suradnje i razmjene, a što je gradonačelnik potpisao 15. prosinca 2020. Grad Jongvul je neki 200 km udaljen od Seula, ima 40.000 stanovnika. To je grad muzeja, grad kulture, mnogo tvorničkih hala je pretvoreno u kulturne sadržaje. Razvijena je poljoprivreda, voćarstvo, vinarstvo i tehnološki su se razvili posljednju generaciju jako puno, pa smatramo da bi i grad Pazin mogao u suradnji s njima napredovati, naravno nakon što se završi ova situacija sa COVID-19.